Jedan od uspješnih Sipara, 11. po redu izdanje knjižnih večeri. Jučer smo imali goste književnike Zdravka Zimu, koji je zapravo bio svojevrsni highlight festivala. Moderatori su bili Nikola Petković, književnik i profesor, i urednik Novog lista, bivši, Branko Mić, a to je s razlogom, zato jer Petković je hrvatsku dušu pisaca, bliski suradnik sa Zimom, a Mić je bio, naravno, glavni odgovorni u Novom listu. A znamo sami da je Zdravko Zima pisao kolumne jako dugo godina u Mediteranu, Zimsko ljetovanje, koje sam čitao sam jako puno njegovih seja knjiga. I on je eminentni književnik kojega sam ja rado prihvatio kao gosta preko Nikole Petkovića i koji je za jednu književnu večer napunio ovu dvoranu jučer. Bilo je jako dobro, interaktivno, publika je sudjelovala, program je trajao skoro 2 sata i na taj način smo zaključili prvi dan Sipara, dakle festivala koji je posvećen poeziji, Rikardu Kataliniću Jeretovu. Drugi dan, danas, nedjelja, književni ekstempore, književnici su dobili teme još subotu. Tema se zvala Zavičaj i svijet, odnosno Svijet i zavičaj, i bilo je sveukupno 8 literata. Dodijeli smo 3 nagrade. Prvu nagradu je dobila Rita Falsoni iz Italije, koja je napisala jednu sjajnu pjesmu, naravno na talijanskom, u Rimi. Druga nagrada je pripala Marku Želeu, a treća nagrada Mariju Zakariji, koji je napisao esej. Svi su dobitnici zapravo pogodili temu i cijelu večer nam je glazbeno okrunio Marko Žele Adriano. Književna večer je trajala do malo prije, 23 sata. Vrlo posjećen festival, dobro popraćen i na neki način zaključak svih kulturnih, umjetničkih i zabavnih zbivanja na području općine Mošnjiška Draga. Mogu reći da je cijelo ljeto bilo vrlo intenzivno, vrlo aktivno, i ovaj festival koji inače pripada mjestu Lipnju, s krajem mjesta Lipnja, premješten iz tehničkih i organizacijskih razloga u rujan. Međutim, pokazalo se da on može funkcionirati vrlo kvalitetno u ovoj zgradi i u 9. mjesecu. Druge godine imamo opet u planu ugostiti neke književnike i naravno nastaviti taj naš književni ekstempore, jedan ljetni festival, vrlo opušten, vrlo spontan, i nadam se da ćemo opravdati svoje postojanje, svoj sadržaj i svoje poslanje, zapravo da književnost još uvijek postoji, da se poezija još uvijek čita i piše, i da sve skupa spada u Mošnjišku Dragu, koja je zaista ambijentom zaslužuje da se jedan ovakav knjižni festival u 2 nove područjima. Eto, proveli smo 2 dana u Mošnjiškoj Dragi na festivalu Sipar i drago mi je da je moja knjiga eseja Putnik s lažnom pasošom privukla toliko publike u ovu dvoranu, a u predstavljanju knjige sudjelovali su osim mene Branko Mijić i Nikica Petković. I eto, mislim da je festival pokazao svoju svrhu, da se književna zbilja ne događa samo u velikim gradovima kao što su recimo Zagreb, Rijeka, Split, pa i Pula, koja ima svoj veliki sajam knjiga. I ovime je Ricardo pokazao da i u malim mjestima se mogu događati književna zbivanja koja su vrlo važna. Mislim da je to Sipar dokazao.